žena, pristojno odjevena. Nitko ne zna da li si ikad bila s golim muškima. Već si prešla 20-u, ali još ti se povraća kada spomene se pornografija. Može biti da se čuvaš dok ne nađeš pravoga, a isto tako može biti da si vrlo iskusna. Jer kad pogledam ti oči ko da nešto viriva, pa se čini da tvoj pogled probada. Koliko puta si činila to? Noge ljuskave, a ako više voliš žene, ja razumjeti ću te, jer od uvijek isti problem muči me. Nešto nije tu redu, logika mi nalaže, jer svakoj ženi treba muško radio.